Na ovogodišnjem turniru nastupili su stolotenisači iz Zagreba, Čitluka, Lipika, Slavonskog Broda te mjesta iz Brodsko-posavske županije, Orijevca, Kanjiže, Bebrine te Gornje Vrbe. Stoga je primjeta nešto manji broj igrača nego na prijašnjim turnirima, dok su ove godine izostali Osječani, koji redovito dolaze na obilježavanje osnutka 108. brigade. Nažalost, danas nisu mogli doći, oni imaju isto svoju osječku brigadu i isto danas igra turnir, zbog toga ih nema, inače bi svakako bili ovdje. Tu tradiciju sjećanja na 108. brigadu, na sve poginule naše prijatelje, mi držimo i držat ćemo dok smo živi. Još bi bilo puno više ljudi, ali puno ih je na godišnjim odmorima. Neki su imali problema oko prijevoza, trebali su doći iz Tuzle i tako, ali uglavnom mi smo zadovoljni jer je turnir najljepši broj za jedan kvalitetan turnir, a da nije pretjerano puno igrača. Svakako najviše pređenih kilometara imao je Mario Prusina, koji je iz Čitluka potegnuo da bi došao na turniru Slavonski Brod. Doći u Slavonski Brod, družiti se sa ovim divnim ljudima koje smo upoznali prije nekih 10 godina i sad je to već prelazno u nekakvu tradiciju, kako tenisa, tako i prijateljstva. Stvarno, znači, dolazimo godina, 10. godinu zaredno. Danas sam, nažalost, samo ja stigao, ali eto, imao sam neki, znači, imam rodbine u Slavonskom Brodu i spojim ugodno s korisnim, obiđem i posjetim ove drage ljude. Već 10. godinu zaredno i oni dolaze dole, mi to vratimo gore, tako da stvarno družimo se, stekli smo jedna velika prijateljstva, kućna prijateljstva. Ove godine po prvi put na turniru nastupili su stolotenisači iz Lipika. Ove godine prvi put sam čuo uopće za ovaj turnir, tako da smo se pojavili ove godine prvi put i drago nam je što smo ovdje. Ma preko interneta, da, i ono lista, gledam, ima turnir, rekao je, ajde, rekao da se prijavimo. I zovem, nazovem čovjeka, kaže on, dječki, kako bilo bi nam drago da dođete, rekao, evo nas, rekao, odmah. I drago nam je što ima više, bolja konkurencija i to, i lijep je turnir, nema šta, evo, nemam prigovora nikakvog za sada. Među prvim favoritima u kategoriji prijatelji 108. brigade bio je Tomislav Jelenić iz Zagreba, koji je godinama stalno u vrhu kada je riječ o turniru koji svake godine organizira stolnoteniski klub Brod. Već 6. godinu zaredom dolazimo na ovaj turnir, stvarno lijepo je društvo i drago nam je ovdje doći. Pokušavamo svake godine u što većem broju. Ove godine nas je 4 iz Zagreba, možda će biti prilike koji puta i više. Fenomenalno društvo, dobra dvorana, uvjeti, krasno vrijeme, na kraju ispadne jedan lijepi izlet. Drago nam je sjetiti se kolega koji su dali život za našu domovinu i sitnica je to što možemo doći igrati u njihovu čast. Jelenić je opravdao ulogu favorita, budući je u finalu turnira prijatelji 108. brigade, na kojem je nastupilo 16 igrača s 3-1 svladao sugrađanina Tamira Horvata, dok su treća mjesta pripala domaćem igraču Stjepanu Živkoviću i zagrepčaninu Saši Živkoviću. Kod hrvatskih branitelja bilo je 15 igrača, a u finalnom slavonsko-brodskom obračunu Robert Klobučar je s 3-1 pobjedio Veselka Ninkovića. Treća mjesta uzeli su Mario Prusina iz Čitluka i brođanin Željko Lijović. Utješne turnire osvojili su Goran Sekulić iz Orijevca i Mato Mirković iz Bebrine. U parovima su nastupile obje kategorije zajedno, a do naslova su došli Klobučar i Prusina, koji su s 3-0 u finalu nadigali zagrebački par Jelenić-Tomičić. Ivan Mikločić iz Lipika bio je najmlađi sudionik, a Dražislav Jelenić iz Zagreba najstariji igrač na ovom turniru.